Dragi moji gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam govoriti o jednoj od najgorih epidemija modernog čovjeka, to je dijabetes. Reći ću vam koji su daleko najvažniji vitamini koji vama trebaju da spriječite ovu izuzetno tešku bolest. Govorit ću vam zašto ste u velikoj opasnosti da vi dobijete dijabetes. Govorit ću vam što zadnje studije pokazuju koliko danas osoba oboljeva od dijabetesa. I reći ću vam mehanizam onih kemijskih lijekova što svakodnevno uzimate i što se zapravo događa ili će se dogoditi kad ih budete uzimali godinama unaprijed. Želim vam pomoći da saznate i da shvatite da dijabetes kao takav se može prevenirati, spriječiti i liječiti samo sa zdravim životom, zdravim životnim navikama i ciljanim prirodnim lijekovima, kao što ćemo danas govoriti o specijalnim vitaminima. Dijabetes tipa 2 danas je postao jedna od najvećih prijetnji suvremenom čovjeku. Više od 500 miliona osoba diljem svijeta živi sa ovom bolešću, a procjenjuje se da će do 2050. godine taj broj porasti gotovo na 800 miliona. Riječ je o pravoj epidemiji koja se širi tiho, bez bolova, bez vidljivih simptoma, dok ne bude prekasno. A osobito su ugrožene žene nakon 50. godine života, u razdoblju kada se tijelo događaju brojne hormonalne i metaboličke promjene. Tijelo tada gubi dio svoje prirodne osjetljivosti na inzulin, a razina šećera u krvi počinje se neprimjetno povećavati. U ovoj dobi često dolazi do povećavanja tjelesne mase, smanjenja mišićne mase i usporavanja metabolizma i pojave takozvane visceralne masti. One opasne masnoće koje se nakupljaju oko trbušnih organa i povećavaju rizik od dijabetesa, srčanih bolesti i moždanog udara. No što je iznimno važno, dijabetes tipa 2 nije neizbježan, iako je danas u najvećem porastu praktično svih bolesti modernog čovjeka. Specijalno su u opasnosti osobe nakon 50. godine života, specijalno žene, međutim danas su svi realno u opasnosti. Od onog malog djeteta, od prve godine pa nadalje, dijabetes je katastrofalna bolest, samo što mi ne smatramo da je to toliko loše, zato što ne znamo što je zapravo dijabetes i koje su neizbježne posljedice loše liječenog dijabetesa. Prema obavljenim podacima Svjetske zdravstvene organizacije, od 1990. do danas broj odraslih sa dijabetesom se povećao gotovo za 40% osoba. I deseci miliona osoba, čak danas i stotine miliona osoba živi sa preddijabetesom, stanjem u kojem šećer u krvi je povišen, ali bolest još nije razvijena. I u mnogim istraživanjima danas se govori da pravilna prehrana, bogata pravilnim mikronutrijentima, zdrav život i zdrave životne navike su jedina šansa da vi jednog dana budete zdravi. Zato u današnjoj emisiji želim govoriti kako vi liječite dijabetes pod navodnicima u suradnji sa vašim medicinskim stručnjacima i zašto dijabetes svake godine bude sve gori i gori i zašto vi, moji dragi gledatelji, prije svega žrtvujete svoje kratkoročno olakšavanje simptoma, prevedeno znači smanjivanje samog šećera u krvi, za dugotrajnu tešku bolest. Kod osoba kada dobiju šećernu bolest, većina liječnika odmah propisuje tablete za snižavanje šećera u krvi. Na prvi pogled to se čini logično, ako je šećer previsok, treba ga spustiti. No istina je da te tablete ne liječe uzrok bolesti, već samo privremeno maskiraju posljedicu, povišenu glukozu u krvi. I najčešće korištene skupine lijekova za dijabetes tipa 2 su metformin, najčešće propisivani lijek koji smanjuje proizvodnju glukoze u jetri i povećava osjetljivost stanica na inzulin, ili sulfonilurea, koji potiče gušteraču da proizvodi više inzulina, ili inhibitori DTP4 koji djeluju na hormone crijeva i time povisuju razinu inzulina prije obroka, ili SGLT2 inhibitori koji potiču bubrege da izručuju šećer urinom, ili čak dobivate inzulin u injekcijama u kasnijim fazama bolesti kada gušterača više ne može proizvoditi dovoljno inzulina. Jeste me shvatili, moji dragi gledatelji? Niko vama nikad nije rekao da promijenite pravilno zdrave životne navike, da jedete pravilno zdravu hranu i da uzimate ciljane prirodne lijekove koji je jedini dio da možete kontrolirati inzulin u krvi i prirodno ga kontrolirati bez štete i posljedica. Međutim, desetljećima ili godinama unošenja ovih kemijskih lijekova situacija bude sve gora i gora. Koje su posljedice uzimanja ovih kemijskih lijekova svaki dan? Nažalost,
Iako u početku mogu pomoći u regulaciji šećera, dugotrajno uzimanje kemijskih lijekova dovodi do brojnih problema. Prvo, gušterača se iscrpljuje i lijekovi poput sulfonilurea stalno tjeraju beta stanice da proizvode više inzulina. I nakon nekoliko godina gušterača slabi i dijabetes prelazi u teži oblik koji zahtijeva inzulin. Jeste me shvatili, moji dragi gledatelji? Kontinuiranom unosom ovakvih sličnih kemijskih lijekova vaša gušterača radi sve više i više, dok jednog dana u potpunosti ne može nikakvu kontrolu inzulina imati. A to želite izbjeći, ali da tako, moji dragi gledatelji, jer vama inzulin nakon prve godine ili 5. godine ili 10. godine unosa kemijskih lijekova nikada nije bolji. On je sve gori i gori i jedan od razloga zašto je gori je da vaša gušterača radi sve lošije i lošije. Isto tako jetra i bubrezi trpe štetu jer moraju neprestano razgrađivati lijekove i njihove nusprodukte. Dugoročno to može dovesti do masne jetre, bubrežne insuficijencije i poremećaja elektrolita. Često osobe dobivaju probavne tegobe, kao što su mučnina, proljev, bolovi u trbuhu. A često su kod metformina, a mnogi pacijenti imaju kroničan nedostatak bitnih minerala i vitamina nakon nekoliko godina korištenja. Isto tako značajno povećavate rizik od srčanog i moždanog udara, jer neki lijekovi mijenjaju način na koji tijelo obrađuje masti i šećera, te povećavaju oksidativni stres i upalu krvnih žila. Često dobivate povećavanje tjelesne težine, jer paradoksalno mnogi lijekovi koji bi trebali pomoći u regulaciji šećera dovode do debljanja, čime dodatno pogoršavaju otpornost na inzulin i često ćete dobiti neravnotežu hormona i imuniteta, što može povećati sklonost infekcijama, umoru i kroničnim upalama. Kemijski lijekovi mogu kratkoročno pomoći, ali ne liječe dijabetes. Oni ne obnavljaju gušteraču, ne uklanjaju inzulinsku rezistenciju i ne rješavaju uzrok problema, to je pogrešna prehrana, stres, manja kretanja i kronična upala. Još jednom napominjem, nijedan od ovih lijekova ne liječi vaš dijabetes. Vi žrtvujete kratkoročno smanjivanje simptoma da bi kasnije za koju godinu dobili katastrofalne bolesti jetre, gušterače i ostalih problema. I moji dragi gledate, prije što vam nastavim današnju emisiju, htio bih reći svima vama koji me sada gledate iz cijeloga svijeta, da ukoliko želite da vas ja naučim kako se putem zdravog načina života i ciljanih prirodnih lijekova i zdravih životnih navika kontrolira dijabetes na potpuno prirodan i siguran način, nazovite Mario Lab centar iz Zagreba u Hrvatskoj na brojeve telefona +385 98 91 79 200. Ja vam danas radim konsultacije sa cijelim svijetom i ovo mi dobro zabavljate jer ovo do sad nisam govorio. Bilo koja osoba na bilo kojem jeziku slobodno se javite u našu ordinaciju specijalno putem Vibera ili Whatsappa ili e-mail adrese i pošaljite nam vaše podatke, vaše dokumentaciju o vašim bolestima, a ja, iako ne pričam naravno sve jezike svijeta, danas super jednostavno možemo prevesti vaše probleme na recimo danas hrvatski jezik. I onda ćemo mi u našoj ordinaciji napraviti specijalno poseban program prirodnog liječenja, nutricionizma i ciljanih prirodnih lijekova za bilo koju osobu diljem svijeta. I ove informacije idu svima vama. Dakle, i vama i u Australiji, Sjevernoj Ameriki, Južnoj Americi, Europi, Africi, Aziji, zovite slobodno jer vam mi možemo pomoći na bilo kojem jeziku svijeta, samo nam se javite na brojeve telefona, Viber, Whatsapp ili email i onda ću vas ja naučiti kako ćete na potpuno prirodan i siguran način kontrolirati sami dijabetes. Možemo reći koji su ključni vitamini za sprječavanje dijabetesa, to će biti vitamini B kompleksa. Jer kada govorimo o prevenciji dijabetesa, većina ljudi pomisli na izbjegavanje šećera, tjelovježbu i zdrave prehrambene navike. No rijetki zapravo znaju da vitamini B skupine igraju jednu od presudnih uloga u regulaciji šećera u krvi. Vitamini B kompleksa, među kojima B1, B2, B3, B5, B6, B7, B9 i folna kiselina, sudjeluju u gotovo svakom metaboličkom procesu u tijelu. Oni pomažu pretvoriti ugljikohidrate u energiju, te podržavaju rad enzima u metabolizmu glukoze, reguliraju lučenje inzulina i čuvaju zdravlje živčanog sustava. Istraživanja pokazuju da osobe sa dijabetesom često imaju niže razine vitamina B u krvi, osobito vitamina B7 ili piridoksina vitamina B6,
To znači da organizmu nedostaje osnovna podrška u regulaciji šećera u krvi. Šta mislite, moji dragi gledatelji, katastrofe da vama netko preporuči da uzimate vitamine B skupine, specijalno B6 i B7 za kontrolu inzulina? To nikada u životu niste čuli. A ja vam kažem, specijalno osobe poslije 50. godine života i kada uzimate godinama ove kemijske sintetske lijekove, jedne od tih nuspojava budu da vam unište ovaj vitamin B kompleksa u vašem tijelu i druge minerale i vitamine. A danas govorimo o vitamina B skupine. Idemo dalje. Biotin je upravo skriveni junak među vitaminima, jer posebno mjesto u prevenciji zauzima biotin poznati kao vitamin B7. Ovaj mikronutrijen se često povezuje sa ljepotom, zdravom kosom, noktima ili kožom, ali njegova prava moć leži mnogo dublje. Biotin je ključan za pretvorbu glukoze u energiju. Pomaže enzimima u jetri i mišićima da učinkovito koriste šećer iz krvi. Istraživanja su pokazala da dodatak biotina može smanjiti razinu glukoze na tašte i poboljšati kontrolu šećera u krvi kod osoba sa dijabetesom tipa 2. Uz to, biotin utječe na metabolizam masti, pomaže u snižavanju razine triglicerida ili lošeg LDL kolesterola, dok potiče rast dobroga HDL kolesterola, što dodatno smanjuje rizik od srčanih komplikacija česti kod dijabetičara. Jeste mi shvatili, moji dragi gledatelji? Dakle, vama trebaju svi vitamini B skupine, trebaju vam u čistoj, organskoj, prirodnoj formi svaki dan, specijalno ukoliko imate sami dijabetes i vi njih možete uzimati u super kvalitetnu hranu. Međutim, svi vi koji imate preko 50 godina života, vi apsolutno svaki dan trebate vrhunsku suplementaciju, dakle dodatke prehrani koji imaju sve ove minerale, bitne vitamine za kontrolu šećera u krvi, jer mi nakon 50. godine života nismo u stanju metabolizirati i preraditi čak i kvalitetnu hranu u ovaj vitamin B što nama treba, zato nam treba svima preko 50 godina kvalitetna suplementacija. Možemo reći da drugi moćan spoj koji se pokazao iznimno koristan je inositol. To je tvar slična vitaminima koje pripada skupini takozvanih šećernih alkohola. Najpoznatiji oblici su mioinositol i D-kiroinositol, koji zajedno pomažu stanicama da bolje reagiraju na inzulin. Kod žena u menopauzi razina inositola u tijelu često pada, to dovodi do inzulinske rezistencije. Ono su stanje u kojem stanice više ne prepoznaju inzulin i ne mogu ga učinkovito pretvarati u glukozu. Studije su pokazale da redovito uzimanje inositola može poboljšati osjetljivost stanica na inzulin, smanjiti šećer u krvi i uravnotežiti hormonalni sustav, posebno kod žena starijih od 50 godina života. Upravo zato kombinacija ovih vitamina B skupine i često morate još dodati malo više ovoga biotina i malo više inositola u preporučenoj dnevnoj dozi, mogli bi na potpuno prirodan način pomoći da kontrolirate dijabetes. Zapravo to će sigurno pomoći, normalno da on neće izliječiti dijabetes, ali sigurno pomažu kao jedan dio kvalitetnog zdravog razmišljanja u prevenciji i kontroli ove jedne od najgorih bolesti modernog čovjeka. Ajmo govoriti hrana koja ima sami vitamine B kompleksa. Tu apsolutno jedete organsku piletinu ili puretinu. Jedete riba kao što su losos, tuna, pastrva. Te jaja i žumanjke koji su prirodni izvori biotina i folne kiseline. Jedete organsku jetricu i meso od organa, organsko mlijeko, jogurt ili sir. Te obavezno jedite mahunarke kao što su grah, leća i slanutak. Vitamine B kompleksa ćete naći u zobi, smeđoj riži, ječmu, helji koji daju podršku metabolizmu. A orašasti plodovi kao što su bademi, orasi, lanene sjemenke, čak i čija sjemenke su izvrsni izvori i biotina i ostalih nutrijenata. Obavezno jedite listnato zeleno povrće, poput špinata, kelja, blitve i brokule, koji su prepuni folata, te koristite avokado i banane koji imaju veliku količinu vitamina B6 i B7. Redovitim unosom ovih namirnica tijelo dobiva potpunu potporu za regulaciju glukoze u krvi, jer to itekako želite bez unosa kemijskih sintetskih lijekova i loših preparata. Jeste me shvatili, moji dragi gledatelji? Ovo vam je jedan od onih puteva koji će vama izuzetno pomoći. Sad vam još nešto, moji dragi gledatelji, reći. Kao što sam malo prije napomenuo, dijabetes je katastrofalna loša bolest koja postepeno pogoršava vaše zdravstveno stanje. I vi dijabetes možete imati 5, 10, 15, čak i 20 godina, ali on nikada neće sa lošim životnim navikama i sa kemijskim lijekom biti bolje. On može biti samo gore. Nekom će biti gore
malo prije, neko će lošije biti možda za dosta godina. Ali vi to, vjerujte, želite izbjeći i ne želite sebe doći do toga da dobijete, ne znam, srčani udar, moždani udar, tešku bolest jetre ili tešku bolest gušterače radi toga što ste se samo oslanjali na kemijske, sintetske lijekove koji nikada ne liječe uzrok bolesti. Uzrok bolesti se liječi zdravim načinom života, zdravim režimima prehrane i prirodnim lijekovima. Postoji puno prirodnih lijekova koje mogu pomoći. Još samo želim reći, ako me želite saslušati, vi koji znate koji su vrhunski dodaci prehrani sa vitaminima B skupine, svakodnevno ih uzimate, specijalno osobe nakon 50. godine života, moći će vam rapidno pomoći u smislu kontrole dijabetesa. Vi koji ne znate koji su vrhunski dodaci prehrani, na mom dućanu zdrave hrane imate nešto što se naziva optimalni set dodataka prehrani od jedne od najboljih firma za proizvodnju dodataka prehrane na svijetu koja se naziva Fitline. Ova je firma iz Njemačke i smatra se među 3 najbolje firme na svijetu za proizvodnju dodataka prehrane. Oni su izmislili, njihovi znanstvenici, prije, ne znam, 10-15 godina, ovaj specijalan dodatak prehrane koji se naziva optimalni set. Imate ga kupiti, ovdje što vidite pored mene možete pogledati kako on izgleda i vi kada njega pijete u 2 napitka dnevno, onda unosite sve minerale, sve vitamine u čistim, prirodnim, organskim formama. I zapamtite, svi koji imate preko 50 godina vama to treba. Ako smatrate da vam ne treba, u jakom velikom ste opasnosti da rapidno oboljevate. Tako i od dijabetesa. Možete kupiti ove dodatke prehrane i preporučit ću vam, koristiti ga 3 mjeseca zaredom i onda će vaša jetra i vaša gušterača i vaš šećer u krvi, generalno vaše zdravlje biti puno bolje. Dodatak prehrane možete kupiti dolje ispod video zapisa i šaljemo ga u cijeli svijet, moji dragi gledatelji, odmah i sada. Jeste me shvatili? Potražite moje konzultacije, liječenje, ukoliko ne želite teško oboljevati od samoga dijabetesa, i kupite moje dodatke prehrani, to je sve za vas, moji dragi gledatelji. Za kraj emisije vam želim malo čitati Biblija, naravno, Bože moj dragi. Danas ću vam čitati jedan dio Evanđelja, Mateju 24:45. Ajde, molim vas, lijepo dobro poslušajte. Ovaj dio Biblije se naziva budni upravitelj. Tko je, dakle, onaj vjerni i razboriti sluga koji je postavio gospodar nad služinčati svojom da im daje hranu u pravo vrijeme. Blago onome sluzi koga gospodar njegov kada dođe nađe da tako čini. Zaista kažem vam, postavit će ga nad svojim imanjem. Ali ako zli sluga u srcu svome kaže, moj gospodar neće zadrugo, i počne tući sudrugove, te jesti i piti sa pijanicama, doći će gospodar njegov u dan kad ga ne očekuje i u čas koji ne poznaje, pa će ga strogo kazniti i odrediti mu sudbinu među licemjerima, gdje će biti plać i škrgut zuba. U današnjem svijetu, kada milijuni ljudi pate od dijabetesa i drugih kroničnih bolesti, lako se prepustiti brigu o zdravlju drugima. I liječnici, i industriji lijekova, i reklamama koje obećavaju brzo rješenje. No Sveto pismo nas poziva da budemo budni, razboriti i odgovorni upravitelji onoga što nam je Bog povjerio, naše tijelo, uma i duše. Ovaj biblijski odlomak podsjeća nas da svako od nas ima odgovornost brinuti se onome što mu je povjereno. A naše tijelo nije naše vlasništvo, ono je dar. Ako ga zanemarimo, trujemo, uništavamo i pokazujemo da nismo vjerni upravitelji. Zato budimo vjerni i razboriti sluge koji u pravo vrijeme prepoznaju što tijelo traži. Pravu hranu, čistoću, pokret, mir i vjeru. A Bog nas poziva da ne čekamo gospodara da nas kazni, nego da sami, dok imamo vremena, obnovimo tijelo i dušu prirodnim putem i sa zahvalnošću prema stvoritelju. Jer tko s ljubavlju i mudrošću upravlja svojim zdravljem, taj ne čuva svoje tijelo, nego Božji hram u sebi. Jeste shvatili, moji dragi gledatelji? Fizička dio poboljšavanja zdravlja ide puno bolje sa ovim duhovnim aspektom. Ja uvijek nađem svoju motivaciju u Bibliji, ja se nadam da je veliki broj vas i želim vam reći da budemo odgovorni, kao što sama Biblija kaže, da ne čekamo da svi drugi odlučuju o našemu zdravlju. Ja vam to gledam svaki dan u svojoj ordinaciji, jer svi zovete me kad želite liječiti, ne znam, dijabetes i bilo koju drugu bolest, kada ste već u zadnjim fazama bolesti. Jetra otkazuje, gušterača otkazuje, imate teške oblike periferne neuropatije, onda tražite pomoć. Kod najčešće puno kasno.
Zato vam kažem, nemojte čekati, postoji načini koji vama se mogu napraviti i koji vam mogu pomoći. Zato, moji dragi gledatelji, zovite me, koristite moje dodatke prehrani, dijelite moje videozapise ako želite pomoći nekoj drugoj osobi. Moji dragi gledatelji, Bog vas blagoslovio. Vidimo se drugi put. Lijepi pozdrav.